Dok je niti tri godine prije Rijeka ostvarivala godišnje oko 150.000 noćenja, danas turisti u gradu Rijeci ostvare 76% više, odnosno čak 260.000 noćenja. To su brojke koje najbolje pokazuju aktualnu turističku situaciju u gradu od 2013. do danas. A danas, gledajući netom prikupljene rezultate, turistička je Rijeka 2016. godinu završila s 8% više dolazaka i 22% više noćenja u odnosu na 2015. Tome je sigurno pridonio i prosinac, koji je iznenadio i najoptimističnije. Što se tiče prosinca, rezultati su još bolji. Tu možemo na početku naglasiti da to su rezultati i brojnih aktivnosti koje provodimo i mi i brojni drugi organizatori, tako i pored Rijeka Adventa i pored brojnih programa koji se odvijaju po raznim institucijama i kazalištima i drugim objektima, možemo reći da smo ostvarili veliko povećanje, tako da imamo 11% više dolazaka i 41% više noćenja. Čak 4/5 od 260.000 noćenja su na razini godine ostvarili strani gosti. Po 100.000 noćenja ostvarili su hoteli i privatni iznajmljivači, a 50.000 noćenja hosteli. Ovi podaci niti ne čude jer se od 3.000 ležajeva s kojima grad raspolaže, polovica nalazi u privatnom smještaju. Možemo reći da to nije samo povećanje naravno smještajnih objekata kojih imamo sada više. Kad se malo sjetimo da smo prije 10 godina imali jedan hostel i 10-15 privatnog smještaja, sad imamo preko 13 smještajnih objekata u privatnom smještaju, imamo 15 hostela, imamo 4 hotela i dalje, ali možemo reći da to je jedna sinergija turističke zajednice grada Rijeke sa svim organizatorima i institucijama koje djeluju na području grada Rijeke, a i regije. To znači da pored tih smještajnih objekata do kojeg je došlo do povećanja, to su i brojni programi koji se odvijaju. A programi su naravno vezani i za recimo taj neki kulturno-zabavni život Rijeke, ali isto tako i neke niše turizma gdje je Rijeka specifična, posebna. Tako da možemo istaknuti poslovni turizam, zdravstveni turizam, religijski turizam i tako dalje. Iako su najčešće u turističkim mjestima siječanj i veljača, vrijeme za odmor turističkih radnika. U Rijeci to neće biti slučaj. Kad završi advent, počet će karneval. Pozivamo sve naše grupe da se prijave, dakle, kogo želi sudjelovati na dječjoj karnevalskoj povorci i na međunarodnoj karnevalskoj povorci, pozivamo da se prijave na našoj web stranici od dječjeg karnevala www.riječki-karneval.hr. Prijave su otvorene do 15. siječnja. Riječki karneval počinje 17. siječnja i trajaće ove godine do 1. ožujka, što je više od 6 tjedana mesopusnih događanja. Dječja karnevalska povorka održat će se 18. veljače, a veliko finale, velika međunarodna karnevalska povorka, 8 dana kasnije, 26. veljače.